Zastupniče, hvala da ste me pozvao na današnji dan. Dragi Kruščićani, dragi Riječani, Rikovljani ili kako se već rekne, svi Vitežani svih boja i svih sela i naselja, kako to lijepo Marko Martinović zapisao u svojoj knjizi. Katolički kalendar 21. rujna slavi blagdan Svetog Mateja, a to je bilo u petak, Svetog Mateja, jednog od četvorice evanđelista, bio dotadašnji život carinika. Dakle, napustio je posao carinika koji je često bio povezan, taj posao je bio povezan sa korupcijom, sa nepoštenjem. Ali Isus ga na današnji dan, odnosno 21. rujna, koji smo prenijeli na ovu nedjelju, Isus ga pogađa duboko u srce. On raskida sve prljave poslove i preuzima drugi put u životu, slijedi Isusa. Apostoli, evanđelisti, svi, Marko, Matej, Ivan i Luka, svi su imali jedno duboko nadahnuće. Osjetili su taj Isusov dodir u srcu i to su i zapisali, prenijeli tako da danas generacije 2000 godina poslije njih mogu to pratiti, čitati i slijediti. Jednako tako su vrijedni u povijesti kršćanstva i uopće u povijesti vjere na zemlji i proroci, ljudi koji su provodili ono što bi neki drugi zapisali u svim vjerama i u svim narodima. Stoga je potrebno danas i očekujem i naše nadahnuće ovdje na ovom mjestu, nadahnuće sa Bogom koji nam govori, da imamo ovaj dodir, rekao bi pjesnički, duhovni dodir s Bogom, jer i nas u ovoj Božjoj prirodi, prirodi Svetoga Franje, ovdje pred našom crkvom Svetog Mateja, ovdje pred našim pokojnima i ovdje pred našom braćom i sestrama poziva Bog, pođi za mnom, poziva nas Isus, pođimo za dobrim djelima. Pođemo biti mirotvorci, biti čista srca, jer ćemo se zvati sinovima Božim. Lako je unositi nemir među narod. Lako je unositi nešto što je loše, zašto se sve danas ljudi ne bore. Ali biti mirotvorac, jesmo li to razmislili duboko u srcu, zvaćeš se sinom Božim. Ili gledat ćete lice Božije. Međutim, uz današnje evanđelje Isus je htio da mi preispitamo svoje nadahnuće. Koliko smo nadahnuti Bogom? Mi naime često ne primjećujemo kako se ogromno bogatstvo duha krije u ovim evanđelskim i biblijskim razmišljanjima. Koje se bogatstvo duha krije u našoj osobnosti? Je li nas pogađa u srce ta Božja riječ? A to možemo najbolje vidjeti ako se vratimo svojim temeljima, kako pročita smo malo prije. Isus nam stavlja primjer djeteta pred nas. Tko ovo dijete primi, dakle taj prima mene. Jer upravo zbog te dječje malenosti, zbog toga što je dijete ovisno o drugima, kao što je i starac i starica i teški bolesnik ovisan od pomoći drugih. Isus je u današnjem evanđelju pripovijedao učenicima o tome što će se dogoditi u Jeruzalemu. Govorio im je o svojoj muci, o svojoj budućnosti, o smrti, uskrsnuću. A oni kao da to nisu ni čuli. Umjesto da slušaju i razumijevaju, oni međusobno razgovaraju o tome koji će od njih biti najveći, koji će biti u kraljevstvu Božjem najveći, kojeg će Isus priznavati kao najvećeg i tako dalje. Zbog toga im Isus pita što to razgovarate, jer je znao. Zato im pokaza dijete koji želi susret i radost, dijete koje ne zna za zlobu, dijete kojemu treba pomoć i razumijevanje drugih osoba. Uzeo je sebi dijete i rekao, tko jedno ovakvo dijete primi u moje ime, mene prima. A tko želi biti prvi, neka bude poslušitelj. Evo ta misao, koliko je nosimo u sebi, jesmo li spremni biti poslužitelji ili ogovarati sav svijet od
od bilo koje zemlje ovoga svijeta, od bilo kojeg moćnika i nemoćnika ovoga svijeta, ali samo sebe opravdavati. Pođi za mnom, i nas poziva Isus. Isusov dolazak u ljudsku povijest bio je dolazak po malenom djetetu u štalici. Dakle, i njega nisu primili pri njegovom dolasku. Isus je često isticao tu dječju nevinost kao mjeru po kojoj čovjek može i treba stajati pred Bogom. On i pred svoje učenike postavlja dijete kao sliku nevinosti i iskrenosti, kako se ne bi opterećivali težnjom za prvim mjestima i kako se ne bi suviše opteretili uglednim pozicijama u društvu. Bog želi vjernika koji uvijek počinje iz svoga srca graditi velika djela, da ti započne u srcu veliko djelo. Kao što se iz svake male klice rađaju velika stabla, veliki plodovi ili veliki uspjesi. Kaže jedna poslovica, drvo koje preraste širinu tvoga zagrljaja počelo je iz sitna sjemena. I tako je. I putovanje od 1000 milja započinje jednim, to jest prvim korakom. Dakle, sve do onoga što mi počinjemo iz svoga srca. U svakom čovjeku, sestre i braćo, ima dobrote. U svakom narodu ima dobrote, ima dobra. I u svakoj vjeri postoji ova čežnja da za dodirom Božjim, za Božjom dobrotom. Mi smo kao ljudi i kao vjernici rođeni u svom prostoru, u ovom našem vremenu, u svojoj vjeri u kojoj kao pojedinci, kao zajednica, moramo odgovoriti na ovaj Božji poziv, Isusov poziv, pođi sa mnom. Ovaj poziv nosi sa sobom odgovornost prema živima i mrtvima. Što bi rekli ovi pokojni ukopani u ovom groblju za naše vrijeme? Nosimo odgovornost prema onima koji su s nama, tu, kraj nas. Prema onima koji su ostavili dubok trag ljubavi u nama i prema onima koji se, zanimljivo, koji se trebaju roditi. Imamo li odgovornosti prema onima koji se trebaju roditi? Ovaj poziv stavlja pred nas pitanja, smijemo li, sestra i braćo, zaustaviti povijest? Smijemo li zaustaviti život u svojoj obitelji i svome narodu? I je li Bog onaj koji je naše pouzdanje u životu? Ili živimo kroz strah čitav život? Je li naš život određuje strah? Strah od čega? Ako je Bog uzate, nemaš li čega bojati? Hoće li u modernom svijetu ponestati mjesta za teško bolesne, hendikepirane, oštećene, stare, nemoćne? I je li više ponestalo osjećaja da se treba dijete roditi, brak, sklopiti, obitelj, osnovati? Je li ponestalo osjećaja za to? Ako je ponestalo, onda se trebamo pitati, idemo li za Isusom? Imamo li dodir s Bogom? Trebali bismo više slijediti svetog Mateja koji je spremno prihvatio Isusov poziv, koji je velikodušno prihvatio Isusov poziv, odrekao se svega onoga što je lažno zaradio, što je koruptivno zaradio, i njegove poniznosti. Iako mu govore, drugi govore, što sjediš s njime, Isuse, a ipak on prihvaća i to da je krivac, da je loše radio, i nosi to sa sobom. Međutim, današnje vrijeme često je obilježeno i krizama i sebičnim zaradama i nepovjerenjima. Mnogi danas pomišljaju da se sve može unovčiti, da se sve mora isplatiti. Želimo često takvim shvaćanjem i Bogu odrediti granice, međutim, Bog se ne može zarobiti u našu uskogrudnost i našu škrtost. Sjećam se priče o jednoj djevojčici u Velegradu koja je prenosila preko trga prenosila svog malog debelog brata, malog debeljucu. Pa je onda pitao jedan prolaznik, gospodin, pitao tu curicu od 10 godina, kako možeš nositi toliki teret? A ona je odgovorila, nije ovo nikakav teret, ovo je moj brat, mali brat. Za razliku od ovog primjera, prisjetimo se još jednog primjera, malo drukčijeg, kontriranog,
lošeg primjera sa prvih stranica Biblije i teksta u kojem Kain, koji je ubio svoga brata Abela, govori: zar sam ja čuvar svoga brata? Sestre i braćo, Isus nam govori kako nam braća i sestre nisu nikakav teret i ne smiju biti teret, nego je svaki čovjek svome bližnjemu blagoslov. Svako čovjekovo lažno uzvisivanje je kratkotrajno, pa makar ono izgledalo i ugodno i nadmoćno. Svatko tko se uzvisuje bit će ponižen, a Bog će uzvisiti one koje su ljudi ponizili. To je misao koja se ponavlja kroz čitavo Matejevo evanđelje i zbog toga se čovjek čitav svoj život mora boriti za istinu i pravdu, ali živjeti za ljubav po praštanju, pa makar to nekada izgledalo i teško. U staroj se priči opet pripovijedalo kako je jedan mudrac pitao svoje učenike koja je najveća nesreća za čovjeka, odnosno koja je najveća sreća za čovjeka. Pa je prvi odgovorio da je najveća nesreća teška bolest, a sreća zapravo dobro zdravlje. A drugi je odgovorio da je najveća nesreća neukost ili neznanje, a s druge strane da je sreća ogromno znanje. A treći je odgovorio da je najveća nesreća ako netko svojim životom nije nikoga usrećio. Odnosno je sreća ako je usrećio barem jednu osobu kroz svoj život. Mudrac je pohvalio sve trojicu, ali je na kraju rekao da je ova treća misao najvrijednija upravo zbog toga što možeš donijeti odluku u svome životu za sreću svoga partnera. Da možeš reći kada se udaješ i ženiš: ja od sada prije svega i prije ikoga i prije sebe želim živjeti za tebe, mužu, za tebe ženo, za vas obitelji. Prorok Izaija ukazuje na riječ Božju kad kaže: moje misli nisu vaše misli. Bog govori: moje misli nisu vaše misli, putovi moji nisu vaše putovi. Visoko iznad zemlje je nebo, tako su visoko putovi moji od vaših putova. Možda je ovdje mjesto da se pitamo: jesu li naše misli daleko od Božjih misli? Je li kod nas majka koja nosi dijete loš brend? Trudnica, je li loš brend? Je li danas neisplativo roditi dijete, živjeti u obiteljskom povjerenju? Ma gdje živjeli, ne možemo pobjeći od odgovornosti pred Bogom, kao što nije mogao ni Kain koji se pokušao sakriti od Božijeg lica nakon što je ubio svoga brata Abela. Sestre i braćo, kroz povijest se pokazalo da su mnogi ljudski planovi propali jer su se suviše pouzdavali ljudske misli, sebične misli, i zbog toga što nisu osluškivali Božju misao u sebi. Evo, ne znam koliko nas ovdje ima i ne vidimo se dobro, ali za 100 godina neće biti nikoga od nas ovdje i vjerojatno neće biti na čitavoj zemaljskoj kugli 99% ljudi koji sada žive. Možemo sebi postavljati zanimljiva pitanja: zašto svi ti ljudi žive, koji su im ciljevi, šta žele ostvariti, šta želimo mi ostvariti. Pitali su se i generacije i stoljećima prije nas i ostavljali su nešto u nama, ostavljali su tragove svoje ljubavi, tragove svoje dobrote. Možemo danas negdje mi donijeti misao: gdje god čovjek ide, neće imati sreće ako ne bude s Bogom i ako s Bogom ne gradi svoju obitelj. Jer zapravo šta je najvrijednije ostaviti, to možemo vidjeti na sebi. Ako su naši stari ostavili u nama život, ako su ostavili u nama vjeru, ako su ostavili u nama ljubav jednih prema drugima, to je onda bogatstvo. I ako mi to ne ostavimo budućim generacijama, onda nismo ništa ostavili. Onda smo se borili uprazno, onda smo se stegli ili svezali uz ovu materiju, uz auto, uz novac, uz ko zna što drugo što je propadljivo i itekako propadljivo. I u vremenu što je pred nama trebamo znati zahvaliti Bogu za sve što smo primili. Okrivljavati sve oko sebe, to nije kršćanski. Kršćanski je raditi djelotvorno i tada će svaki novi sat i svaki novi dan proveden u Božjoj blizini i u blizini svoga bližnjega biti za našu osobnost bogatiji. Možemo biti sretniji za sat vremena
i za dva sata. Ako promišljamo to u sebi, znamo s kim hodimo i znamo što govorimo i želimo da nas osobe požele ponovo susresti. To je veličina čovjeka. I danas bi mnogi ljudi možda mijenjali svijet, ali ne bi promijenili sebe poput učenika Isusovih u ono vrijeme. Mnogi bi željeli biti na prvim pozicijama, ali nisu se spremni žrtvovati. A Isus je bio spreman. Mnogi u svijetu sjede na prvim stolicama, a ne čine ono što je potrebno. Isus sasvim jasno kaže, nisam došao da mi drugi služe, nego da ja služim i da život svoj položim za druge, za mnoge. A u Starom Zavjetu, stari Tobija upozorava svoje sunarodnjake. Ne daj da ikada u tvojim mislima i u tvojim riječima zavlada tobom oholost, jer ona je početak svakome zlu. Nemoj se uzoholiti u srcu pred svojom braćom i pred sinovima i kćerima svoga naroda. Sestre i braćo, istina se ostvaruje i događa u susretu s ljudima, a prije toga u dodiru s Bogom. A potom u dobroti, u razgovoru, u našim plodnim razgovorima i djelima. Nebeski Otac želi da svako zrno uspije, da svaki naš život uspije, da svaki život urodi stostruko. Stoga se ne boj koračati naprijed. Strahu jedino od toga da potpuno nestaneš na mjestu, kaže jedna kineska poslovica, mudrost. Moderni brendovi mene posjećaju često i slični su obijeljenim grobovima, kako je Isus nazvao farizeje. Brend, šta je brend? Brend je kao nešto lijepo, to je nešto in. Svaka čast onima koji je zaista, kad je uredno sve. Ali sliče često objavljeni grobovima, kako Isus nazivao često licemjerni farizeje. To su lijepo upakirani, sumnjivi sadržaji, a najvažnije je to njima da dobro izgledaju. A mi smo, sestre i braćo, stvoreni kao Božji originali. Ne kao privid, ne kao laž, ne kao nešto što treba upakirati u nešto, nego kao oni koji će postati uskrsni originali. I svatko od sebe treba učiniti da to bude. Svatko tko sebe uzvisi, bit će ponižen, a tko se ponizi, bit će uzvišen od Boga. I svaki novi dan je prigoda za naš susret s Bogom, za razgovor s Bogom i iskreni pristup ljudima oko nas. Samo iskrenost ljudske duše donosi pravu radost. I to je bogatstvo koje nam nitko ne može oduzeti. Sve nam drugo možeš uzeti, ali ne možeš mi radost oduzeti. Ne možeš mi prijateljstvo, ljubav oduzeti. Ako želim biti mirotvorac, bit ću. Ako želim biti čista srca, bit ću. I to je naš put. I neće se nikad pokajati za ovaj put, jer Isus na kraju Matejevog evanđelja kaže, ne bojte se, jer ja sam s vama do svršetka svijeta. Amen, Felicis Maria.